Dobar dan svima, dobrodošli još jedan video u šahovskoj maniri i u ovom video ćemo govoriti o blefiranju, odnosno koliko često smo skloni blefirati u životu i što je još važnije koliko često padamo na tuđi blef. Pa ono što gdje možemo najviše vidjeti to blefiranje, recimo ako se sjetite vršnjačkog nasilja u školi, jel' ja sjećam osnovne srednje škole, tamo je bilo dosta tih situacija, ne znam, ja recimo nisam bio dijete koje traži probleme, ali ne znam, kad dođe do situacije da više ne možeš nigdje, dakle stjerujete u kut, onda se moraš braniti, dakle onda više borba za neki opstanak. On naređe ne bi to napravio, ja sjećam i ta, ta uznemirnost i nemir koji sam imao kada ono, neko te traži po školi, ne znam ni zašto me traži, jednostavno ono, neka budala se hoće tuć. I ništa, dođemo u situaciju da se potučemo i dosta puta je bilo da taj na, nasilnik, ili napadač koji je htio istuć, dobije batina i onda plaću ću Jer, znači, ja ne znam ni ko je on, on ne znam ni ko sam ja, nekako se to dogodilo i dobi batina. Jel. Bila situacija da sam ja dobio batina, ali nije to sad panta, koji je tu jači, nego je to je cijela jedna tužna žalostna priča koja pokazuje, znači čak i ovi, ovi stari klinci umjesto da razdvajaju takve stvari, oni još potiču to i ne daju ti da odeš dok se ne potučeš. To pokazuje nam puno dublje probleme u strukturi društva i tim obiteljima i kako to sve loše izgleda. Dakle, to je društvo koje je na vrlo niskoj razini, dakle više razina primata nego čovjeka, ali bože moj, tu smo di i sad vi, ono, ono što mislim da je važno je prepoznat kad ima smisla popustiti, zato što ovi nasilnici, oni e, idu na to da ćete vi popustiti. Dakle, to je blef, ja blefiram, idem te zastrašiti i ja očekujem da će ti popustiti kao prošli put, pretprošli put i kao većina takvih klijenaca koji su dobra djeca, jer oni popuštaju. I to ima smisla, dakle, u nekim situacijama, ja ću vam dati jedan karikirani primjer. Dakle, zamislite da idete na olimpijske igre za mjesec dana i utrenirani ste zadnji godin, ono, četiri godine se pripremate i sretnete sad nekog budalu koja se hoće tući s vama, koja nema šta izgubiti u životu, vidite da nit se trudi, ljenčina je, ni uč, ne uči ništa, dakle, uopće ne radi na sebi kao čovjek u ono, ljudskom biću i sad vi se suočate s takvim nekim. Dakle, vi imate sve za izgubit, on nema ništa za izgubiti. I to je situacija kojoj je jasna da vi morate napraviti sve što možete da izbignete tu situaciju. Dakle, da se ne potučete s njim, da vas ne ošteti ozljedi, da možete ići ostvariti svoj san na olimpijskim igrama. Dakle, to je to bi ono baš najveći greh bio da ne napravite. Ok, to je jasna situacija. Međutim, u životu je puno ovih subtilnih situacija gdje vas nekakav nasilnik, jel to može biti na poslu kolega ili bilo gdje s kim surađujete, gdje morate s njim surađivati, on je nasilnik koji vam ne da mira. I u nekom trenutku vi trebate reći dosta i sad vratiti nazad. Dakle, u redu je popuštati jednom, ajde, može i dva puta ako je za više cilj, ne. Ali, ako se to ponavlja konstantno, znači, vaša dužnost je zapravo da svi suprostavite, ako ne možete sami, onda s nekim, jel, dakle, nekakvu, ono, pomoć si osigurati jel tako da mi je to ispravni put nego da samo popuštamo, jer ako cijelo vrijeme pametni popušta, onda znate ko vlada svijetom, jel? ove budale nasilnici. I to je zato u, u ove, na pozicije moći se gure takvi koji a, i blefiraju i skloni su zastrašivati druge i tako dalje, jer računaju da ćete vi pitomi ljudi koji popuštaju jer znaju bolje, jel? dakle uvijek ustuknuti. Pa da vam pokažem sad kak sam ja bio tu blefer koji a, je čovjeka ajmo reći, prevario igra se neka partija šaha jel u kojoj ja nisam baš neki dobar on je meni tu na neki način zapravo ušao u moj teren sa svojom kraljicom lovcem i ovi topovi samo čekaju da uđu kod mene i da mi daju mat i uglavnom on mi daje šahu u jednom trenutku e sad ja mogu staviti kraljicu ovdje pa tražit mijenjanje nudim zapravo mijenjanje kraljice i on ako pojede kraljicu ja njemu pojedem sa lovcem jel međutim ja to nisam uopće vidio dakle, nego sam ja odigrao ovaj potez i kompletno je prednost sad njegova. Dakle, ja gubim kraljicu 100%. Međutim, ja to ne vidim. Što je zapravo najtužnija priča. Znači, ja nisam ni svjestan koliko ja blefiram. I to je dosta puta slučaj s ovim nasilnicima. Oni uopće nisu ni svjesni koliko su slabi i nema tu nikakve ono, podloge. Ali tako su naučili se ponašati. I to i zbog obiteljskih razloga i puno drugih nekih psiholoških faktora. Dakle, ja stavim to kao da se mijenjamo, jer ja računam pa ovaj skakač pojede njegovu kraljicu ako mene pojede. Međutim, to uopće nije istina. Ja to skakača ne mogu koristiti jer je on zaključan svojim lovcem za kralja. Ako maknem, a ne mogu jer mi šah ne dozvoljava da to maknem, dakle stvarno me ograničava, dakle ja ću izgubiti kralja. Što je zapravo kraj igre. Uglavnom, on to ni ne vidi, nego šta on napravi? On makne kraljicu sa strane. I to, je, I to je, sad ono stvar prednosti na moje strani, on je napravio ono grešku, uplašio se mog blefa i tako dalje. I uglavnom sad evo da preskočim dosta tog igranja. U konačnici ja dođem do krajica, opet ja sam dogurao pijune do kraja, kad dođete pijunima do kraja možete zamijeniti za koju hoćete figuru. I u konačnici ja njemu dam šahomat. Dakle, vidite, to je sad, čovjek je izgubio jer je pao na moj blef. Dakle, i to je sad neka ono, poruka gdje stvarno čovjek se treba zamisliti i reći pa dobro, da li ja zaista popuštam ljudima koji me zastrašuju i koji blefiraju ili ja ono važem kad ću popustiti, kad neću popustiti. Dakle, ono, bilo bi pametno vagat, ali dosta puta se mi uplašimo i ni to tako jednostavno. Tako da, evo, ovo je kratak samo primjer kako neko blefira u šakovskoj partiji. Dakle, vi imate puno e, igrača koje možete prepoznat u igri, kakvi su, da li će blafirati, da li su skloni mijenjati kraljicu ili pobjeći i tako dalje. I recimo imate igrače koji odmah mijenjaju kraljicu, zato što njima kraljica smeta i žele je zamijeniti za drugu kraljicu. Znači da maknu kraljice s terena zato što oni ne znaju šta je bi sa svojom, a ova protivnička im je jako opasna. A imate opet igrače koji ne žele mijenjati kraljicu. Sad, I sad ako vi procenite, kao što sam ja ovdje skužio da sad ovaj igrač je sklon ne mijenjati kraljicu, ja sljedeći put opet mogu nuditi svoju kraljicu i blafirati, jer će on pobjeći. I sad ako ja stalno igram s njim, ja bi stalno pokušao takve neke stvari i čovjeka zapravo ono, na blef pobiđivati. Tako da, evo, to je nešto što ne bi trebali dopustiti da nas neko tako manipulira s tim blefiranjem, nego ako dođe situacija po već ne znam koji put da se ponavlja da ono, nudi razmjenu nekakvu, onda kažeš, pa dobro, ajmo sad vidjeti, idemo do kraja. Evo, jer obično ovi nasljednici dođu kaže kažu, ajde šta je, hoće se mijenjati, ajde ja ću, hoće se tuče, evo, nudim kraljicu, kao on nema šta izgubiti. A zapravo dosta puta ljudi, pogotovo ako je to u poslovnom odnosu i oni imaju šta izgubiti, tako da on blifiraju, računajući na to da ćete vi popustiti. Dobro, tako da evo, to je kratak video samo kao primjer gdje sam ja blifirao i pobjedio. Pa evo, da ne bi bilo da pametni popušta stanlo, a budale vladaju svijetom, trebamo dobro odvagnuti kad ima smisla popustiti, bez obzira li druga strana blefira ili ne. I isto tako bitno je prepoznat da je neko sklon blefiranju i da blefira u tom nekom trenutku. Tako da, evo, to je to. Ukratko hvala na vremenu pažnju i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!